Možete li nam se ukratko predstaviti i evo reći povod današnjeg okupljanja i ove memorijalne utrke? Evo, ja sam Igor Ruković, predsjednik udruge maratonaca Sisačko-moslavačke županije. Cilj ove prve memorijalne utrke da se, kako mi u Hrvatskoj organiziramo memorijale, da nabrojim neke, znači Maslenica, Oluja, Škabrnja, Bljesak i x drugih memorijala, da prenesemo jedan mali dio i vamo u središnju Bosnu, a ujedno mi je drago da će tu biti podružnica udruge, isto imene udruge, samo Županije Središnje Bosne. Upravo na ovom prostoru smo u ljeto bili kod načelnika, gdje je došao načelnik Viteza i uz Iliju Nakića, generala, i sve ostale ljude koji su bili na tom sastanku i ubrzo su prepoznali ovu priču i evo danas drago mi da možemo svi zajedno potrčati od ovog spomen obilježja u Novom Travniku pa do Viteza, sva spomen obilježja, i da se poklonimo kako našim žrtvama, mi to poklanjamo se tako i ovima vašim žrtvama koji su svi vezani za jednu priču za Domovinski rat. Kažite nam evo koliki je odaziv, koliko je maratonaca na prvom memorijalnoj utrci? Nas iz Hrvatske je došlo 20, ali vidim da i domaćih ima isto oko 20-ak, tako da nadam se da nas ima oko 40-ak, što je jedna stvarno zapažena priča, što u budućnosti može biti samo veća, a nadamo se i da će se uključiti djeca, tako da ako nema djece, cilj je da se to prenese samo na djecu, jer oni su ti, kažem uvijek, zadnji branitelj će jednog dana otići, ali djeca moraju znati, jer ako oni ne budu znali, zaboravit će se ta dešavanja. Hvala vam se. Hvala. Sa nama je Ilija Nakić. Gospodine Nakiću, evo nas prva memorijalna utrka Novi Travnik Vitez za sve poginuli hrvatske branitelje i civile Domovinskog rata. Što nam možete reći o tome? Evo, mogu reći da smo u kratkom periodu organizirali ovo na inicijativu naših prijatelja iz Hrvatske. Heroji ne umiru iz udruge gospodina Igora i njegovih prijatelja. Naravno i nas ovdje, zahvaljujući evo i organizaciji načelnika Novog Travnika Duje i Borisa Marjanovića, načelnika općine Vitez, ministra Bojana Domića, evo i predsjednika udruga proistekli iz Domovinskog rata. Napravili smo jedan inicijativni sastanak, dogovorili, evo vrlo brzo smo djelovali i želimo da ova udruga postane tradicionalna. I evo svim sudionicima želim da dođu na cilj, prioritetno da se pošalje poruka i svim majkama u središnjoj Bosni, svim majkama naših poginulih branitelja, svim našim braniteljima, Hrvaticama i Hrvatima i svim ljudima dobre volje. Hvala vam. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, iz dubine vapjem tebi, Gospodine, čuj glas moj, neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegov uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina, više no zoru straža noćna. Više no zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina, jer je u Gospodina milosrđe i obilno u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivaj u miru Božijem. Gospodine, To se trči nekog mi da trčimo po 6-0, sad gore, dolje nešto, ali bitno da su zastave prve, da nema presizanja, ne daj Bože da se nešto desi. Ko ne može, nek nije cilj da se mora istrčati. Idemo
Tragedije smrti i nestanak svojih voljenih sinova, muževa, članova obitelji. O majkama i njihovoj ulozi u Domovinskom ratu se jako malo govori, a za slobodu Hrvatskog i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. U Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine, Gospodine, čuj glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. U Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Pomozite sveci Božji, u susret iziđite anđeli Gospodnji, primite duše njihove. Malo se molim.